zgrada komande je još jedna zgrada u centru grada Siska koju obnavlja Sisačko-moslavačka županija. U glavnoj zgradi i aneksu u kojem se nalaze uredi, radovi su u završnoj fazi, odnosno trenutno se izvode unutrašnji obrtnički radovi. Nakon što se završi unutrašnji obrtnički radovi, kreću završni obrtnički radovi na drugom aneksu u kojem se nalazila kinodvorana prije potresa. I očekujemo nakon završetka obrtničkih radova u samoj zgradi i oba aneksa da ćemo krenuti s radovima uređenja okoliša koji obuhvaćaju isto tako sanaciju odvodnje. I nakon završetka svih tih radova, najkasnije do kraja ove godine, očekujemo useljenje korisnika, dakle i vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije, turističke zajednice Sisačko-moslavačke županije, Državnog inspektorata, Ministarstva obrane, Ministarstva hrvatskih branitelja, javne ustanove, regionalni koordinator i trgovačkog društva Simora. Dodana vrijednost ove zgradi sigurno je dvorana koju uređujemo, koju opremamo. To će biti multifunkcionalna dvorana u kojoj planiramo održavati i predstave i puštati filmove, ali isto tako tu dvoranu će koristiti županijska uprava i naše ustanove u području zdravstva, obrazovanja i sustava socijalne skrbi kao organizacije civilnog društva. Dakle, dvorana će se koristiti za održavanje seminara, predavanja, za predstavljanje raznih umjetničkih djela, knjiga naših stvaratelja. I time dodajemo još jednu novu vrijednost ovoj zgradi, novu vrijednost centru grada i novu vrijednost svim građanima grada Siska. Vrijednost radova je 3,2 milijuna eura. Konstruktivna obnova se financirala iz Fonda solidarnosti, ostatak se financira iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, odnosno iz nacionalnog proračuna. I dio radova će se financirati iz županijskog proračuna. Sisačko-moslavačka županija u svom vlasništvu ima dvije zgrade na području grada Siska. Jedna zgrada je poznata kao bivša zgrada Dunavskog lojda koja nije stradala u potresu i druga zgrada je sadašnja zgrada kulturno-povijesnog centra. Dakle, mi da smo obnavljali samo naše zgrade, odnosno zgrade koje su u našem vlasništvu, nakon obnove zgrade kulturno-povijesnog centra, mi bi završili naš posao. Međutim, mi smo preuzeli odgovornost za obnovu zgrada koje su u vlasništvu naših ustanova, tu govorim i Opća bolnica dr. Ivo Pedišić Sisak i o Domu zdravlja Sisačko-moslavačke županije, svim našim školama. I isto tako smo u dogovoru s Vladom Republike Hrvatske, odnosno s Ministarstvom nadležnim za državnu imovinu, preuzeli neke zgrade koje su u državnom vlasništvu, a za koje smo znali da neće biti obnovljene, poput kompleksa zgrada u Rimskoj 19, to je zgrada bivšeg zatvora, bivše policijske uprave Sisačko-moslavačke županije, poput zgrade komande i recimo Tuškanove kuće. Dakle, to su tri zgrade koje se nalaze u centru Siska, koje vjerojatno ne bi bile obnovljene da mi nismo preuzeli odgovornost za obnovu. I obnovom ovih zgrada osigurat ćemo Siščanima, ne samo Siščanima, ali svim stanovnicima Sisačko-moslavačke županije razne sadržaje i brojne sadržaje koje nismo imali prije potresa.